bi muzičan. 4 manje, a ovu 3, ajde. Aha, a koja vam je najviša ocena? 5? Da. Pa da. Da, kao u školi. Pa je u gimnaziji ima 10. A 5 je najmanje. Aha. A mislim, ovi što su sad loši, ako budu u gimnaziji, oni će biti zadovoljni da budu 5. Nema to sve. Na fakultetu. A jel se svi slažete sa tom ocenom ili imate... Ne. Da čujemo ko šta misli. Vrlo smo različiti, svi imamo drugačije mišljenje. Šta ti misliš? Zavi. Nikad se ne zna. Šta kako si ti ocenila ovdje? Mu bajka je meni pa 4 manje, a ova druga 3 manje. A njemu se ova druga, na primjer, strašno. Mene obrnuto. Mene obrnuto. Mene je mu bajka najviše dodala, ja predima. A njemu je... A šta ti 2 miliona i... 2 miliona košta. A šta ti dopalo u Mubajci najviše? Pa ja obožavam muzikalske pesme. Baš mi se svidjelo Mene to, kako to oni mogu da urade, nemam pojma, dobro, to je bio metal, kako sam vidio, da ih drže i kao otvaraju se, sve to kako su povezali, ne znam ja to. A i najviše mi se svidjelo kako 3 lutke u jednu ruku, na primjer, drži i nekako ih pokreći isto ponekad. Aha. Ja stvarno nisam... To su umjetnici profesionalni. Ja pola nisam razumio, čas 3 praseta, čas... Pa kako? Čas dolazi ona da pije mlijeko, napao mu meni je ova mu bajka 3 manje, a ova Raspjevani zamak 3. Aha. Znači, blizu su jedni. Pa da, mene ljepša, Raspjevani zamak mi je bila dobra. A šta ti se svidjelo najviše u Raspjevani zamak? Pa bila je smiješna. A ti bila smiješna zato što je najbio Da. On je samo... More for little kids than for our age, but it's something about 3 minus 2 plus. And the 5 being the top mark and 1 being the lowest mark. So and maybe 3 minus. And that Moo story, it was, I think it was also for little kids, but it was interesting to me because it was for little kids. It was interesting for me, but I liked it more than that other show, and I would give it maybe 3 plus 4 marks. So similar, but that Moo story was best. What did you like about the Moo story? I like because they teach the kids that it's really healthy to drink milk, and as he said, they had really good skills with that little puppet, how they call it. So they're really professional. Reci da su se meni svidjela.